Pročitao sam intervju supruge Davorina Popovića, odbijala je dati intervju godinama, a onda u jednom trenutku prelomila pa je dala intervju koji je sve vremenski. Vi znate ko je Davorin Popović, dakle slavni pjevač grupe Indeksi, živio je u vremenima lude sreće. Naime, rock'n'rollom su se bavila djeca elitista, političara, oficira JNA, pa je onda rock'n'rollerima sve bilo dostupno. Danas palamude da je bilo nekakve cenzure, ne, nije bilo. Bilo je tako neke skromne cenzurice, ali rock'n'roll je imao izdavačke kuće, specijalizirane emisije, časopise i tako dalje, sve je bilo dostupno. I Davorin Popović je bio elitist, njegov je otac bio nekakav čato, uhljeb bi se danas reklo, a mama zubarica. Znate i to da je bio vrhunski košarkaš, ali se odlučio za pjesmu i rock'n'roll. Ima jednu skromnu manu, naime on je pisao svoje stvari, ali ipak najvažnije stvari indeksa su napisali drugi. Imao je priliku u životu, putovao je puno po Rusiji na turnejama. Oni koji su bili škrći i racionalni su svašta stekli. A on tek jedan kafić koji je nazvao po svom imenu i onda kad je Adničak, poprilično mlad zapravo, umro, dogodilo se da je njegova obitelj poprilično se našla u nezgodnoj situaciji. Naime, to je problem komunjarizma nismo odrasli u kapitalizmu, nismo odrasli u racionalnosti, nismo navikli da čuvamo svoje pare, pa su mnogi koji su imali dosta para rasfučkali sve kao da nikada neće doći sutra. Njegova je supruga poprilično ogorčena. Ona kaže, danas iz Hrvatske dobivam nekakve pare, dobiva zato što je, jel te, naš Josipović organizirao ZAMP zbog sebe, a onda i zbog drugih, pa tamo dobiva nekakve pare. Doduše, kažem, intervju od prije 12 godina, pa možda se nešto promijenilo. Svatko pokušava iskoristiti indekse. Rade se nekakve, nekakvi koncerti, nekakve turneje i tako dalje. Dobar dio tih indeksovaca su pokojnici i sad svako se razvlači, svako se poziva na nekakvo prijateljstvo. Ona kaže jednu stvar, na kraju sam shvatila da Davorin ni nije imao prijatelji, to je točno. Nemojte imati iluzija, starac sam, sjedi, debeli, ćelavi tata. Došao sam u situaciju da sam ostao bez posla i molim vas lijepo oni koji su trebali prvi dotrčati ti su se sakrili pa pazite vi sjedio sam sa smradom koje, o kojem su mediji pisali da je radio popise nepoćudnih srba objavljivao po medijima oni su poslije odvedeni ne zna se za neke ni gdje su a ja sam sjedio s njim misleći ajde možda su to i nekakve podvale dolazi mi uplakan brisao sam mu suze i bale da on nema od čega hraniti svoju djecu kad je on politički pao. A kad sam počeo s njim raditi umjesto da mi vrati usluge, da on mene ne poznaje. Ili drugi smrad, kaže, on je velika zvijezda. Svaki put kad je trebao jamca za kredit, onda je nas tri prijatelja naganjao, pa smo hodali po javnim bilježnicima, potpisivali nesnosne cifre. Luda sreća da ima bogatog punca koji mu je vratio sve te kredite pa se taj prvi sakri umjesto da je došao i rekao što treba. Zvao je 50 puta dnevno svaki dan kad su mu trebali jamci, ali je zaboravio se javiti kad je nastala frka kod mene. E to je to što treba reći ženi Davorina Popovića. Draga dušo, jeli, bio je, kažem, po ruskim turnejama, bio je velika zvijezda, trebali ste uložiti, skupiti si paru, tada se to moglo danas se ne može ništa danas se u hrvatskoj a ja vidim i svugdje drugdje može kriminalom prevarom i klijentelizmom nešto napraviti svi drugi koji nisu dio tih klijentelističkih mreža ti su na ulici ti su nezaposleni te nitko ne uvažava ti su stoka sitnog zuba ili su ako su imali dovoljno hrabrosti, otišli u inozemstvo. Dakle, trebali ste iskoristiti sve svoje prilike dok ste ih imali, dok je bilo velikih turneja. Evo, navešu primjer klavijaturista indeksa, isto je pokojnik Enco Lesić. On je zaradio lovu, pa je napravio tonski studio, tamo je objavio neke vrlo glasovite ploče novog vala, dakle, on se snašao. Žao mi je Davorina Popovića, velikog pjevača, žao mi je indeksa velikog benda. Znam da lešinari čerupaju sve do čega mogu doći. Znam da se mnogi izdaju da su prijatelji Davorina Popovića. Sve je to interes u ovim vremenima gdje je sve pohlepa, gdje svako gleda da te iskoristi, gdje svako gleda da se na tvojoj grbači obogati. Reći ću i to da ne budem nepošten. Meni su pomogli nepoznati ljudi, ljudi koji me cijene zbog onoga što radim. Oni vjeruju da sam ispravan i častan čovjek, zato gledaju moje kanale, moje stranice, zato mi financijski pomažu svojim novcem, novcem kojeg nisu ukrali, kojeg nisu oteli hrvatskom narodu ili ako žive u inozemstvu, onim tamo narodima. Zato vam kažem, dame i gospodo, istina se ne može zaustaviti ja ću je tjerati do kraja, premda sam možda i ja mogao povući pametnije poslove, ali me zadovoljava da se moji kanali gledaju po inozemstvu, skroz do Australije, Amerike i to tek će doći naše vrijeme. A ja vam kažem, ja ću izdržati sva ona poniženja, sve prijateljske izdaje, sve te ljude, sav taj ološi šljam podkapacitirani koji vlada Hrvatskom ali ću vrlo brzo naplatiti sve ono što sam izgubio u tih 16 godina. Rekao sam već, spremam se, pokrenut ćemo novi talk show. Uhvatio sam se u kolo sa mladim ljudima, sposobnim ljudima koji ulažu u sebe, koji žele napraviti nešto. Žalosna je Hrvatska, žalosna je bivša Jugoslavija, žalosno je da ljudi poput davorina popovića odnosno njegove obitelji žive jadnim životom ogorčeni nezadovoljni nesretni ali takva nam je povijest svijeta moramo prekinuti taj lanac nesreće komunjarizma nerada moramo se sami na sebe orijentirati i moramo prestati biti licemjerni moramo početi govoriti popu pop popu, popu u lice ti si popina, bobu u lice ti si bobina. To nikad u životu nismo napravili u Hrvatskoj. Zato nam je tako, zato Hrvatska je bijedna septička jama podkapacitiranih, neškolovanih, agresivnih, iskompleksiranih ljudi koji ne znaju šta bi sa sobom. Pa krenite, počnite se brinuti za sami sebe.